Dobar vam dan, sretan vam Uskrs, a u današnjem izdanju Dnevnika Osječke televizije izdvajamo. Koronavirus promijenio cijeli svijet i proslavu najvećeg kršćanskog blagdana. Na Uskrs 2020. crkve prazne, no ne i bez prisustva vjernika. Stanje u Hrvatskoj i dalje stabilno. Broj oboljelih raste linearno, a u borbi protiv koronavirusa će pomoći i nova donacija 60 tona zaštitne opreme. U Osječko-baranjskoj županiji blagdani uz posebno dobre vijesti. U posljednja 24 sata od ukupno 77 testiranih uzoraka, ponovno niti jedan pozitivan. Pandemija koronavirusa promijenila i proslavu najvećeg kršćanskog blagdana, a Uskrs 2020. dugo ćemo pamtiti. Sveta misa bez sudjelovanja vjernika, kao i u svim crkvama diljem Hrvatske, održana je i danas u Župnoj crkvi Svetih Petra i Pavla Apostola u Osječkoj konkatedrali, a župnik Adam Bernatović je narodu koji Uskrs obilježava u svojim domovima prenio poruku mira i nade da će uskoro minuti sve, pa tako i pogibelje od pandemije koronavirusa. Katolički puk danas slavi svoj najveći blagdan Uskrs. Gospodine Isuse Kriste, ti svojom smrću i uskrsnućem obnavljaš sav svijet. Uskrsnuvši od mrtvih, ukazao si se učenicima u lomljenju kruha. Nauči nas da tebe kao gosta primamo u svojoj braći i sestrama. Primi nas jednom kao sustolnike u svome kraljevstvu koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Poruka je i ovog Uskrsa. Danas je jedan od najvećih naših kršćanskih blagdana, uskrsnuće našega gospodina Isusa Krista, koji zaista ima svoje veliko značenje, a najveći je blagdana zato što je to najveća i temeljna istina naše kršćanske vjere. Mi smo još od apostolskih vremena kao crkva ispovijedali i ispovijedamo vjeru Isusa Krista koji je umro, koji je pokopan, raspet, pokopan i treći dan uskrsnuo. Na čemu temeljimo mi svoje uvjerenje i svoju vjeru da je Krist gospodin uskrsnuo? Na temelju oni koji su nakon njegove smrti zajedno s njime bili, koji su svjedoci njegovog uskrsnuća. Na temelju apostola i na temelju osoba koje su s njime razgovarali. U ozračju Uskrsa upućujemo i primamo čestitke i dobre želje. Nakon šutnje Velikog petka zazvonila su sva crkvena zvona i objavila vijest koju je Marija Magdalena otrčala priopćiti apostolu Petru. Ona prva koja je došla na grob i vidjela da je grob prazan, ali je mislila da je gospodin ukraden, bila je Marija Magdalena. Nije shvaćala da se dogodilo uskrsnuće sve dok Krist gospodin se njoj nije očitovao, da bi ona onako ushićeno rekla: rabi, učitelju moj. Na temelju onih žena koje su stajale kod groba i razgledale što se to sada događa, pa su im anđeli progovorili: zašto tražite živoga među mrtvima, nije ovdje, on uskrsnuo. Da bismo kao najveći temelje na kojima mi temeljimo vjeru našu, najveću istinu imali u apostolima, koje je gospodin polako pripremao na taj trenutak da oni dožive nakon svih onih događanja njega koji je uskrsnuo. Znamo dobro da su i oni došli na grob, da su i oni vidjeli da su plahte prazne, da su i oni, ajde, pomišljali nešto se dogodilo. Nisu znali što je to sve do trenutka dok Isus Krist nije ušao k njima u dvoranu gdje su se oni nalazili i dok ga oni nisu vidjeli, dok se on njima nije očitovao, dok nije dao da ga čak i opipaju, dok nije s njima blagovao, da bi svoju vjeru na poseban način očitovali onoga trenutka kada su zajedno s Tomom rekli: gospodin moj, Bog moj. To su sve pokazatelji koji svima nama daju za pravo da ovaj veliki naš kršćanski blagdan uskrsnuća i veliku istinu vjere naše doista ispovjedamo i da to bude dan kada si čestitamo, kada si želimo čestitati život kojeg nam je donio Isus Krist. Uskrsnuli gospodin je nada i najveća snaga. On je svjetlo u povijesti ljudskog mraka i tame. On je središte i smisao svega.
doista naš život koji započinje rođenjem i kojega mi, kada dolazimo na krštenje, paleći svijeću u svoje ruke, kažemo da, naš život je započeo, ali on ne završava, nego se on mijenja i mi po Kristu Gospodinu, uskrslome, imamo trajni život. Evo to je, dakle, mi već sada participiramo taj vječni život kojega nam je svojim uskrsnućem omogućio naš Isus Krist. I sve ono što mi radimo i djelujemo, to ljudi možda nisu svjesni, temelji se na tome da Gospodin je živ, i naša propovijed, i naša Euharistija, i sveta misa, i naši susreti, dakle sve to imaju, jer Bog naš je živ, on sjedi s desna Ocu. I onaj najljepši pozdrav kojeg nam je nakon uskrsnuća uputio naš Gospodin Isus Krist, jest mir vama. Mir vama. Onima koji su bili bojažljivi, Krist dolazi i govori mir vama. U toj vjeri svim vjernicima u Osijeku, Osječko-baranjskoj županiji i cijeloj Hrvatskoj, kao i onima izvan domovine, te prema svima do kojih dopire riječ dobrote, želimo sretan i blagoslovljen Uskrs. I upravo bi ja danas želio ponoviti te Kristove riječi, posebno ova teška vremena za sve ljude, pa i za naš narod u kojima se svi zajedno nalazimo. Neka doista mir Kristov uđe u svaku našu obitelj, u svaku našu osobu, u svu zajednicu, u narode naš i u sve ljude dobre volje, da oni, a posebno i onima koji toliko u ovim trenucima daju sebe da bi nama bilo dobro u ovim trenucima pandemije, neka je doista i mir Kristov bude s njima. A ako je mir Kristov s njima, onda je s njima život. Uskrs neka bude kao i uvijek ispunjen nadom, radošću i nebeskim blagoslovom. A blagoslovljena neka ove godine učini svatko u svom domu, u svoju obitelj i svoje najmilije. I moramo mi biti svjesni kada kažemo sretan Uskrs, sretan ti blagoslovljen Uskrs, onda želimo reći da sretan ti život. A oni se bore za život kao što se i Krist borio za naš život, da ga mi imamo. I zato, evo, neka i u ovim vremenima, kada smo u svojim domovima, podijelimo tu radost jedni s drugima, kako kroz obiteljskoga stola, kroz zajedničke molitve i kroz čestitanje. Ne mora to biti ni grljenje, ni ljubljenje, ali neka budu one riječi, naše molitve u kojima ćemo kazati da radosni smo, jer znamo da nas i u ovim trenucima naše teškoća štiti onaj koji je uskrsnuo od mrtvi, Krist Gospodin. Još jedan puta svima, sretan i blagoslovljen Uskrs. Većina vjernika pridržavala se zabrane javnih okupljanja čak i u slučaju slavlja najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa. No u Splitu su se vjernici odlučili oglušiti na sva upozorenja, a slučaj je kulminirao kada je napadnuta novinarka koja je pokušala zabilježiti kršenje aktualnih propisa. Hrvatska je danas dobila i veliki poklon. Iz Kine je stiglo 60 tona zaštitne opreme vrijedne 5 milijuna i 950 tisuća dolara, a ovo je tek prvi od nekoliko aviona zaštitne opreme za zdravstvene djelatnike. Na veliki katolički blagdan u Hrvatskoj je stigao veliki poklon, a trebao bi ojačati zdravstveni sustav i sve koji su na jedinoj crti bojišta protiv koronavirusa. S mog osobnog stajališta smo jutros dobili gotovo najljepši dar koji nam je stigao iz Kine, eto baš na Uskrs. Riječ je o 60 tona zaštitne opreme, ukupnoj vrijednosti od 5 milijuna 950 tisuća dolara, uključujući i transport, koje posredstvom najviših političkih vlasti Republike Hrvatske i Kine dopremljena u Republiku Hrvatsku. Let je bio direktno iz Šangaja i samo je prvi u jednom nizu od 6 ili 7 letova koje će se u sljedećem periodu ostvariti. Sva oprema pomoći će oko liječenja 1600 oboljelih u Hrvatskoj, a njih 373 je do sada već pobijedilo COVID-19. Učinjeno je 16381 testiranje, od čega 690 u zadnja 24 sata, što daje postotak pozitivnih od 9,77%. Nažalost, od jučer imamo 2 preminula bolesnika u klinici za infektivne bolesti u Zagrebu i to su bolesnici muškog i ženskog spola 66 i 70 godina koji su svi kronični bolesnici. Što daje, dakle, ukupan broj preminulih od 23.
Nažalost, u Hrvatskoj je koronavirus prešao sve prepreke zaštite u domovima za stare i nemoćne, a situacija je posebno kritična u Dalmaciji. Već je javnosti poznata ova situacija u Splitu. U ovome trenutku u Splitu se priprema preseljenje većeg dijela štićenika doma u Vukovarskoj u zdravstvenu ustanovu u Makarskoj i priprema se dolazak djelatnika koji će zamijeniti postojeće djelatnike koji su pozitivni ili su u samoizolaciji. U Splitu imamo još dom u Segetu, Seget Vranjic, gdje imamo jednog štićenika pozitivnog. Uzimaju se brisevi, profilira se i osoblje i štićenici. Kako bi se spriječilo širenje virusa, većina vjernika u Hrvatskoj pridržavala se zabrane javnog okupljanja i grupnih slavlja Uskrsa. Ja bih kazao da upute epidemiologa sve ove dane su više nego jasne. Koliko god svima nama one teško padale, pa i naravno i na najveći kršćanski blagdan Uskrs. Toliko ljudi se odreklo susreta sa svojim obiteljima, dolaska u domovinu, odlaska u crkvu. Međutim, našli su način, velika većina, da proslave Uskrs i sačuvaju zdravlje i živote svih svojih najdražih i svojih sugrađana. Tako je u Hrvatskoj, tako je u cijelom svijetu, tako je u cijeloj kršćanskoj crkvi. No dio vjernika u Splitu odlučio je prekršiti pravila koja vrijede za sve, a čak je i napadnuta novinarka koja je htjela snimiti zabranjeno okupljanje vjernika. Što se tiče napada na novinarku, njega najoštrije osuđujemo. Napadnuta je u crkvi na najveći kršćanski blagdan samo zato što je pokušala raditi svoj posao. Policija u konkretnom slučaju radi u dva smjera. Prvo je kršenje odluke, o čemu će se izvijestiti stožer civilne zaštite na razini županije, nadležni inspektorat kao i Splitsko-Makarska nadbiskupija. Drugi pravac djelovanja policije, kriminalističko istraživanje oko događaja u kojem su uhićena dvojica muškaraca oko ovog događaja u kojem je ozlijeđena novinarka. Ozljede još nisu potpuno kvalificirane, oni se nalaze na kriminalističkom istraživanju za kazneno djelo prisile prema osobi koja obavlja poslove od javnog interesa ili je u javnoj službi i za oštećenje tuđe stvari. Ipak ovo je izdvojen slučaj što potvrđuju izvidi policije koja je u posljednje 24 sata izvršila čak 800 nadzora objekata te su građani u velikoj većini poštivali zabranu okupljanja. Članovi Nacionalnog stožera civilne zaštite posebnu poruku uputili su svima onima koji u vrijeme pandemije koronavirusa osiguravaju normalno funkcioniranje cijelog sustava. Obitelji se danas nisu mogle skupiti oko obiteljskog stola, okupiti u crkvi, no mogu se okupiti u srcima i mislima. Posebnu zahvalnost upućujemo svim ljudima koji na ovaj blagdan rade za dobrobit svih nas, brinu o bolesnima i nemoćnima, nastoje da život teče i u ovim okolnostima. Zato na poseban način želimo sretan Uskrs svim zdravstvenim i socijalnim radnicama i radnicima, policajkama i policajcima, svim pripadnicima i pripadnicama civilne zaštite, Hrvatske vatrogasne zajednice, Hrvatske gorske službe spašavanja, Državnog inspektorata, oružanih snaga, zaštitarskih službi, svima vama u medijima i svima koji ostalima koji danas diljem Hrvatske pomažu i brinu o sigurnosti i zdravlju naših ljudi. Nastavlja se niz dobrih vijesti s područja Osječko-baranjske županije. U posljednja 24 sata od ukupno 77 testiranih uzoraka ponovno niti jedan nije pozitivan, a ukupan broj oboljelih ostaje nepromijenjen. Što se za sada čini kao najljepša vijest ovog blagdana? Na liječenju u KBC Osijek nalazi se 26 oboljelih osoba, od kojih su 3 na respiratoru, a nakon potvrde dvostrukim negativnim testovima broj izlječenih pacijenata od COVID-19 na području naše županije povećan je na ukupno 11.
14. ožujka koronavirus stigao je u Osijek, prvo dvoje oboljelih zaraženo je užim obiteljskim kontaktom sa osobom koja je ranije već zbog koronavirusa hospitalizirana u klinici za infektivne bolesti Fran Mihaljević u Zagrebu. Imamo dva bolesnika sa pozitivnim nalazom na koronavirus infekciju, dakle dva pozitivna bolesnika. Noćas smo dobili rezultate sa klinike Fran Mihaljević. Naši bolesnici su blaže slike bolesti, gotovo opće stanje dobro, ne zabrinjava njihovo stanje. Bračni par iz Ernestinova se zarazio bliskim kontaktom sa članom obitelji Zetom, koji je zbog koronavirusa već hospitaliziran u klinici za infektivne bolesti Fran Mihaljević u Zagrebu. Oni čim su saznali da je njihov uski član obitelji pozitivan, da je smješten na klinici u Zagrebu, oni su se naravno javili nama. Čim su se nama javili smo ih stavili u izolaciju. Žurno smo uzeli uzorke i istestirali ih. Uzorke smo dobili rano ujutro, koji su pokazali da su dva člana obitelji pozitivna. To su sredovječni ljudi. Ostalo mislim da nije bitno za ovu infekciju. Nema mogućnosti, s obzirom na njihov rad, daljnjeg širenja ove bolesti. Uslijedio je spori rast broja novih oboljelih, no onda je nakon tjedan dana u samo 72 sata broj zaraženih porastao za 300%, a grad na Dravi postao je novo žarište epidemije. Koronavirus ušao je u zdravstveni sustav KBC-a Osijek, koji je obišao i ministar zdravstva Vili Beroš, uz poruku kako su u KBC Osijek napravili sve prema uputama Nacionalnog stožera civilne zaštite, poput pripreme primarnog respiracijskog centra i sekundarnih i tercijarnih centara, te da nije bilo propusta u djelovanju zdravstvenih djelatnika. U svakom slučaju liječnici uvijek i prvenstveno postupaju s namjerom spasiti život. Dakle, imate različitu hitnoću medicinskih stanja i u tom kontekstu mislim da nije došlo do propusta u postupanju. To je ono što čitav zdravstveni sustav Republike Hrvatske i svih europskih zemalja je svjestan, da nema načina provjeriti da li je u nekom trenutku neki pacijent hitan, odnosno da li je pozitivan na koronavirus ili nije. Dakle, mi ponekad nemamo vremena čekati rezultate testiranja, tako se jučer desilo i u Osijeku. Sadašnja situacija u KBC Osijek, da mi još nemamo medicinskih djelatnika, iz predostrožnosti su stavljeni u samoizolaciju, takav je postupak koji određuje epidemiolog, i istestirani svi djelatnici. Oni će biti 14 dana u samoizolaciji, zbog toga smo formirali timove koji su namjerno stavljeni tim A, tim B po dva tjedna, to je period inkubacije, tako da sačuvamo pola djelatnika za eventualne ugroze i penetriranje sustava. Od kraja ožujka Osijek je dijelio sudbinu cijele Hrvatske. Broj oboljelih od koronavirusa kretao se linearnom putanjom, no onda je uslijedio novi udarac za stanovnike Slavonije. Pandemija COVID-19 uzela je prve žrtve u Osječko-baranjskoj županiji. U samo 24 sata u KBC-u Osijek 4 pacijenta pozitivna na koronavirus izgubila su bitku za život, a ovi pacijenti su imali niz drugih kroničnih bolesti. Nažalost, od jučerašnjeg dana imamo i prve 4 preminule osobe. To su osobe u poodmakloj životnoj dobi sa značajnim bolestima od ranije, komorbiditetima od ranije. 92 godine, 85, 78 i 71 godina. Danas, 12. travnja, nastavlja se dobar niz. Već dva dana svi testirani uzorci na COVID-19 su negativni. Na liječenju u KBC Osijek nalazi se 26 oboljelih osoba, od kojih su 3 na respiratoru, a nakon potvrde dvostrukim negativnim testovima, broj izlječenih pacijenata od COVID-a na području županije povećan je na ukupno 11. Ukupan broj oboljelih tako ostaje 103. U Vukovarsko-srijemskoj županiji imaju 2 nove osobe pozitivne na COVID-19, čime se ukupan broj oboljelih na istoku Hrvatske popeo na 34 pacijenta. U protekla 24 sata testirano je 48 osoba, čime se broj ukupno testiranih popeo na gotovo 500 uzoraka. Broj oboljelih od koronavirusa na području Vukovarsko-srijemske županije i dalje u linearnom porastu, što je iznimno obećavajuće za opću zdravstvenu procjenu ovog rizika. U posljednja 24 sata testirano je 48 osoba, od čega su 2 nove osobe pozitivne na COVID-19, čime se ukupan broj oboljelih na istoku Hrvatske popeo na 34 pacijenta. Ukupno je na istoku Hrvatske testirano 498 osoba. U najistočnijoj Hrvatskoj županiji u samoizolaciji je 476 osoba, a policija je dobila dojavu o 4 kršenja samoizolacije, od čega se samo jedna pokazala opravdana. U općoj županijskoj bolnici Vinkovci je hospitalizirano 5 osoba pozitivnih na COVID-19, dok se ostale liječe kod kuće radi blažih simptoma bolesti. Na koronavirusu pozitivna 4 liječnika, 2 medicinske sestre, te 3 zdravstvena i 1 nezdravstveni djelatnik, dok su 3 liječnika, 8 medicinskih sestara i 2 nezdravstvena djelatnika u samoizolaciji.
Početak novog tjedna donosi više oblaka nego što ih je bilo prethodnih dana. U većini predjela bit će umjerene oblake, posebno popodne, kada je lokalno moguća i prolazna kiša ili poneki kraći pljusak. Tijekom noći na utorak očekuje se jače pogoršanje vremena praćeno kišom. Biće razmjerno vjetrovito. U kopnenim predjelima puhaće umjeren, ugorju jak jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 6 do 11, a najviše dnevne uglavnom od 20 do 26 Celzijevih stupnjeva. Toliko u uskršnjem izdanju Dnevnika Osječke televizije. Slijedite upute Nacionalnog stožera, ostanite doma i još jednom sretan vam Uskrs.